Šokantna vijest za sve one koji pate od šećerne bolesti. Znanstvenici iznenada otkrivaju novi način liječenja ovog ozbiljnog oboljenja. Od današnjeg dana, milionima ljudi diljem svijeta možda će biti data nova nada za liječenje šećerne bolesti. Poznati stručnjaci za molekularnu biologiju i medicinske istraživači nedavno su napravili odlučujući korak u borbi protiv ove bolesti, koji će vjerojatno promijeniti živote mnogih. Šećerna bolest je jedan od najčešćih oblika bolesti koje su povezane s hormonalnim poremećajima, a karakteriše je poremećaj u proizvodnji ili funkciji insulina. Ovaj hormon je ključan za regulaciju šećera u krvi i njegov nedostatak ili nepravilna funkcija može dovesti do teških zdravstvenih problema. Poznati američki investitor u zdravstvenu industriju uložio je milijune u istraživanje novih metoda za liječenje šećerne bolesti, a rezultati su neočekivano obećavajući. Istraživači su otkrili da se šećerna bolest može liječiti novim tipom terapije, koja uključuje genetičku modifikaciju stanica u tijelu. Ova terapija je još uvijek u eksperimentalnoj fazi, ali rezultati do sada su toliko obećavajući da su stručnjaci veoma optimistični u pogledu budućnosti liječenja šećerne bolesti. Konkretno, otkriveno je da se određene stanice u tijelu mogu preprogramirati da proizvode insulin, što bi omogućilo bolesnicima da kontroliraju svoj šećer u krvi bez potrebe za dnevnom injekcijom insulina. Pored toga, znanstvenici su također otkrili da određene vrste hrane i prehrana mogu imati snažan utjecaj na razvoj i progresiju šećerne bolesti. Na primjer, konzumacija velike količine šećera i prerađenih namirnica može povećati rizik od razvoja šećerne bolesti, dok hrana bogata vlaknima i omega-3 masnim kiselinama može smanjiti rizik. Ovi novi podaci će sigurno potići ljude da promijene svoj način života i prehrambene navike, kako bi spriječili ili ublažili simptome šećerne bolesti. Iako su ovi novi otkrići obećavajući, važno je napomenuti da šećerna bolest još uvijek nije potpuno izlječiva. Međutim, ovi napredak u istraživanju daje nadu milijunima ljudi koji pate od ove bolesti da će ubrzo imati bolje liječenje i kvalitetu života. Ako voliš trending teme, top liste i viralne priče, zapratite Top Klik i uključite zvonče.